Na području Posavine i dalje su redovne i vanredne mjere zaštite od poplava. Iako su konačno vodostaji i Save i pritoka počeli opadati na ušću Bosne u Savu, poplava od podzemnih voda sve više ugrožava prud. Više od 10 dana stanovništvo pruda muku muči s poplavama koje prouzrokuju podzemne vode koje izviru nesmanjenim intenzitetom. Čim je vodostaj Save velik, tako i odmah se podzemne vode pojavljuju koji godinama nas otežavaju ti život i rad i sve ostalo. 20 godina mi je isto ovako. Svaki puta je isto. Voda dođe, poličar dođu, obećaju dok se povuče voda, riješit će se, nikad se još nije riješilo. Moj mater mi ide na dijalizu kroz vodu. Imate onu kuću tamo, žena voli od raka. Otkako su proglašene mjere zaštite, poplava u prudu je neprestano u porastu i sve više blokira kretanje. Tako da i djeca do škole moraju ići preko improviziranih prijelaza. Ružan je osjećaj biti u vodi okružen vodom. Zbog takvih stvari od prošle poplave, velike poplave, nam se raseljavaju mladi, nestaju obitelji, jer svakog proljeća i jesenu smo u strahu od vode. Iako federalna civilna zaštita nastoji ispumpavanju ublažiti štetu, njihov učinak je slab sve dok vodostaj ne počne više opadati. Privremeno rješenje je, znači samo u narednom periodu moramo čekati, znači mi ćemo prebaciti privremeno ovu vodu, ali vodu moraju riješiti trajno kanalima, nema druge. Prud zbog svoje nadmorske visine i vremenskih neprilika sve češće je meta poplava i za njegovo trajno rješenje je uistinu neophodno nešto poduzeti.